Hvala vam. Hvala vam svima. Hvala svim građanima koji su izašli na ove predsjedničke izbore. A posebno hvala svima onima koji su danas dali svoj glas novom predsjedniku Republike Hrvatske, Zoranu Milanoviću. Dragi prijatelji, dobrodošli u tvornicu pobjeda, kao što sam obećao. Hvala svima. Hvala onima koji su me podržali i onima koji me nisu podržali. Hvala mojoj protukandidatkinji Kolindi Grabar-Kitarović. Kampanja je... Ne. Ne i ne. Ovo smo doživjeli jednom na inauguraciji prije 5 godina i nikad više. Politika je strastven posao, pun ljubavi, katkad i netrpeljivosti. I ja sam se u to davao i dajem se potpuno. Ako sam bilo koga previše nagazio, ako sam rekao neku neistinu, to nije bilo namjerno. Ovo je trenutak u kojem želim da se podvuče crta i ja od danas ili od sutra radim posao i živim posao drugčije od ovoga do sada. Onakav kakav sam bio u kampanji, bit ću i kao predsjednik. Ništa se neće promijeniti. Govorit ću, pitat ću, tražit ću, sugerirat ću, davat ću prijedloge i nadam se i vjerujem da neću iznevjeriti povjerenje koje ste mi dali. Poruka koju moramo izvući iz ovih izbora jest da očito moramo biti više među građanima, više među ljudima, više slušati njihov glas. Čuli smo ga i Hrvatska je odlučila. Zoran Milanović bit će predsjednik sljedećih 5 godina. Nemojte, molim vas. Na tome mu čestitam. Želim mu svako dobro u obnašanju njegove dužnosti. I zato sam tu i pružam ruku Zoranu Milanoviću da pokažemo da ovaj prijenos vlasti može biti civiliziran, da se dogovorimo, da ga uputim u sve što sam radila i da se nađemo i prije nego što bude službeni prijenos vlasti. Svaki glas koji je sa desnog spektra, to kažemo od centra prema krajnje desnice, otišao kandidatu Škori, je bio glas više za prednost kandidata ljevice, ovaj put objedinjene u varijanti gdje je gospodin Kolakušić praktički prestao sa kampanjom kandidatu u prvom krugu Milanoviću da ostvari tu prednost i ta situacija je po meni bila izrazito bitna i odredila je u krajnjoj liniji dinamiku drugoga kruga. Niko ne posjeduje birače, naši građani su pametni, mudri, odgovorni, ono što je važno u svakoj izbornoj utakmici, treba se do kraja informirati, ne nasjedati na šarene laži kojih u politici nažalost ima jako puno, takvih balona koje smo se nagledali, evo ja ih pratim ove 3,5 godine u našem mandatu ima puno. Naravno da u politici treba biti emocije, ali sve ono što je bilo bitno za naše vrijednosti, naš program, mi radimo u ispunjavanju. To ćemo nastaviti u budućnosti. Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite Točku gledišta. Predsjedničke izbore koji su iza nas, ali i situaciju na lokalnoj političkoj sceni večeras sa mnom u studiju komentiraju Dino Hadžiomerović, čelnik Dubrovačkog glasa i Željko Raguš, čelnik Dustre. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer. Na samom početku, ono što me zanima, mnogi mediji su najavljivali kako je ovo pobjeda lijevog spektra. Je li možemo baš tako reći da je pobjeda lijevog spektra ili isključivo pobjeda Zorana Milanovića kao persone? Bila pobjeda lijevog spektra da je netko drugi bio kandidat umjesto Zorana Milanovića? Gospodine Hadžiomerović, vi možete prvi. Pa, ja svakako smatram da je došlo do određenog pomicanja biračkog tijela blago uljevo. Da li bi to bila isto da je neko drugi bio kandidat, to ovisi svakako o tom kandidatu. Mislim da je kvaliteta kandidata presudna u onih par postotaka koji su biti ključni. Nama je jasno da u situaciji kad imate dva kandidata u kojem jedan predstavlja u biti HDZ kao
stranku koja ima vrlo disciplinirano biračko tijelo i uvijek ima i najviše novaca za provođenje kampanje. Vidjeli smo po izvješćima tu veliku razliku tu u potrošenim sredstvima, da druga strana treba svakako angažirati maksimalna sredstva i maksimalno ljudstvo i imati određeni kohezijski efekt koji će okupiti sve one koji nisu uz HDZ. U ovom konkretnom primjeru imamo u prvoj fazi tri moguća kandidata, od kojih je onaj koji je otpao iz utrke malo nesmotreno savjetovao građanima da prekriže svoje lišnice, ponište i dopisu treću osobu, mada u biti on to nije uradio. On je rekao, vi glasajte po svojoj savjesti, evo što ću ja uraditi. A opet je uradio. Da, on to nije direktno, on to nije direktno savjetovao, ali to nam je tipičan primjer kako treba biti vrlo oprezan pri izgovorenoj javnoj riječi. Jer on nije nikome direktno savjetovao da uništi svoj glas, da ima da napravi nevažeći listić, ali je bilo za očekivati da će oni koji su glavnina njegovog biračkog tijela postupiti onako kako im je on rekao. Dobro, vratit ćemo se svakako još tijekom emisije na te nevažeće listiće. Gospodine Raguž, što mislite, što je presudilo još pobjedi Zorana Milanovića? Jeste li vi očekivali da će Zoran Milanović toliko premoćno pobijediti HDZ-ovu kandidatkinju Kolindu Grabar-Kitarović? Pa mogu reći da je prije svega predsjednički izbori su najviše personalizirani izbori, gdje ipak nije toliko presudna stranka koliko je sama osoba i da je tijekom same kampanje Milanović ipak bio taj koji imao manje gafova od dosadašnje predsjednice, koja je evo, prije 5 godina isto tako odradila puno bolju kampanju nego tadašnji predsjednik Josipović i zapravo ponavlja se pravilo da onaj tko ima vladu gubi predsjedničke izbore. Tako da je to oduvijek ovdje od predsjednika Tuđmana, tako je uvijek se nastavlja ta neki niz, jer valjda ljudi ne vole kad netko ima tu vertikalu, već traže neko drugo rješenje i sigurno i one neke njezine nesmotrene izjave, pa one stvari sa samim savjetnicima i ne najbolje određena sučeljavanja su upravo napravile onu ključnu razliku gdje na kraju imamo novog predsjednika. Je li onda pobjeda Zorana Milanovića doista pobjeda Zorana Milanovića ili pobjeda lijevog spektra? Ja mislim da je to pobjeda Zorana Milanovića. Isključivo Zorana Milanovića. Jer, kažem još jednom, predsjednički izbori su uvijek najviše predstavljaju osobu i na ovaj način građani se između dvoje kandidata opredijelili za Zorana Milanovića, koji je na kraju ne toliko baš ni da je gusto bilo, pobjedio izbori i postao novi hrvatski predsjednik. Ali evo, dijaspora je premoćno glasovala za Kolindu Grabar-Kitarović. Pa dobro, dijaspora je na neki način uvijek HDZ-ovo utočište gdje nije do sada nikad ni bilo iznenađenja što se tamo tiče. Jedino je pitanje da li će biti 85 ili 90%, ali ono što je ipak najbitnije da nisu njihovi glasovi presudili, što se često puta stavlja u neki kontekst da će doći do da su to zapravo presudni glasovi, što ipak je mali postotak u odnosu na cjelokupno biračko tijelo. Gospodine Hađe Merović, je li poraz Kolinde Grabar-Kitarović rezultirao, odnosno je li došlo do poraza zbog Miroslava Škore ili možda zbog HDZ-a i njezinih savjetnika? Pa ne, Miroslav Škoru direktno možemo prebrojati samo ovih 90.000 listića koji su nevažeći, a Milanović je pobjedio sa puno većom razlikom. S druge strane, za očekivati je da će u prvom krugu izbora biti veći broj birača. I sad mi stalno, veći broj kandidata, sad mi stalno kalkuliramo da li su glasači Miroslava Škore bili glasači HDZ-a. Možda jesu, možda nisu.
Postoji određeni broj birača koji glasaju protestno, koji će danas glasati za Miroslava Škoru, koji će sutra glasati za Kolakušića, koji će glasati za bilo koga, samo ne recimo dva predstavnika establishmenta, lijevog i desnog. Kako god mi njih doživljavali, oni su predstavnici establishmenta. Da li će se u drugom krugu većina njih suzdržati ili će se ipak odlučiti za jednog od njih dva, mi to ne znamo. Ali jer, ste me odgovorili na pitanje koje sam postavila. Ko je kriv, možemo li uopće tražiti krivca za poraz Kolinde Grabar-Kitarović? Da, to je Kolinda Grabar-Kitarović. Ona isključivo? I HDZ. Njezna i vlada HDZ-a koja koliko god njezini... Je li možda pošlo sve nizbrdo kad se uključio Milijan Brkić? Ne. Ili još prije toga? Ne, pošlo je sve nizbrdo puno prije toga. Pošlo je sve nizbrdo zato je građani već godinama slušaju... Kolindu Grabar-Kitarović je nemoguće odvojiti od trenutne vlade. Građani već dosta dugo slušaju o velikom napretku u Hrvatskoj, o većem BDP-u, o većoj proizvodnji, smanjenju poreza i ništa od toga ne doživljavaju i ne osjećaju. Netom pred izbore smo imali katastrofalan štrajk nastavnika. Imamo stalno niz afera u toj vladi, imamo hrpu ministara koji su otišli zbog sumnje, da su se bavili nečasnim stvarima. To se sve odrazilo na nju, a odrazilo se naravno i njezino druženje sa bjeguncima od zakona, sa ljudima koji su pod tjeralicama, sa ljudima koji... S Milanom Bandićem. Tako je, pravomoćna optužnica. A gospodine Ragu, što je ujedno i vaš prijatelj Milan Bandić? Osobu koju poznam nije automatski da vam je neko i prijatelj. Znači, ja sam poznam, mogu reći, i svih velikih gradova gradonačelnike, pa sad ako poznam nekoga koje ne znam, ima problema... Dobro, ali svi ste baš bliski, zvali ste ga i kad su bile obilježavanja Gustavnih rođendana, ako se ne varam. Bili smo zvali Martinu Binefeld, što je ipak nešto drugo i za Martinu Binefeld imam sve riječi hvale. Onda niste prijatelj s Bandićem? Nije da nisam, dobri poznanici, tako da je to nešto skoro drugo od prijatelja, ali sigurno da netko koji je dobio 6 izbora u Zagrebu nije dobio od nekoga, ne znam, nije... A biste li vi onda Bandiću nosili kolače ili ne? Pa ne bi, ja ne bi nosio nikome kolače, jer moje društvo nije društvo koje, ne znam, završava na mjestima gdje će možda nekad netko završiti i ovoga, sigurno ne bi tako neke nesmotrebne izjave i niti davao, ali evo, to je to što mogu reći o toj temi. A Todorić? Pa ja sam dugo godina radio u Agrokoru, 7 godina i mogu reći da sam tamo naučio i raditi posao, da je mene vežu lijepe uspomene od posao koji sam radio i kad sam ja otišao, tek nakon 4 ili 5 godina, nakon toga se počele događati neke stvari za koje smo saznali svi skupa kasnije, tako da ne možete uvijek, ne znam, ako negdje radite pa se nešto nekad kasnije dogodi, sad vi sa nekog malo manjeg nivoa znate što se događa na najvišem nivou i pustimo institucije. Institucije da radi svoj posao, mislim, to će naravno svaki političar reći. Evo, skrenuli smo malo na Bandića, vratimo se ponovno na ovu temu predsjedničkih izbora. Što će biti sa Andrejom Plenkovićem, što mislite? Uglavnom situacija je, ako mogu reći što se tiče samo HDZ-a, HDZ, ako ima nekog predsjednika koji je više naginje centru, onda se uvijek jačaju desne stranke. Dok smo u prethodnike imali Tomislava Karamarka koji je više bio desno, onda dolazi do toga da u HDZ da počinju jačati stranke koji su kao nekakav centar poput Mosta i takih. Zapravo zadnji predsjednik koji je bio u HDZ-u, koji je nije imao tih problema i sa desnicom i sa centrom, je bio Ivo Sanader, gdje se nisu jačale nikakve desne stranke, niti je bilo centra, ali nažalost oni rade neke druge stvari. On ima sad puno problema i sa centrom i sa desnim centrom. tako da je to. I sigurno, pazite, dva uzastopna izbora, izbori za EU parlament i predsjednički izbori nisu sigurno najbolje prošli po Andreja Plenkovića i vrlo vjerojatno mu nije sada najugodnije. Imamo izazivače Stier, Brkić, Kovač.
Pa to je tako uvijek, znači kad bez obzira bila lijeva ili desna opcija, kad izbor neki ne prođu kako se očekuje, onda uvijek dođe do potresa na sceni. Na neki način najmanje bitni izbori koji su bili europarlamentarni izbori pa su donijeli potres na političkoj sceni, gdje se došlo do raspada Živog zida, gdje je Most polučio katastrofalan rezultat i skoro nestao, tako da pogotovo još neki važni izbori koji su kao predsjednički ne mogu proći nezapaženo po na neki način gubitničku stranu. Gospodine Hadžimirović, je li ovo kraj onda Andreja Plenkovića ili će se izvući? Ja nisam član HDZ-a i ne mogu baš znati što se događa u njihovim pozadinskim redovima. Ja vjerujem da će HDZ pustiti... Ali bavite se politikom, da, pa neko vaše. Naravno. Ja vjerujem da će HDZ pustiti Andreju Plenkoviću da dovrši svoj mandat dogod ima većinu u Saboru, jer to je ipak stranka koja je trenutno na vlasti i mislim da će tu vlast crpiti do zadnjeg dana ustavnog roka za raspisivanje parlamentarnih izbora. Da će pokušati na neki način konsolidirati stranku, a kako će izaći na izbore, to ćemo tek vidjeti. Moj duboki osjećaj da u HDZ-u postoje uvijek određena grupa ljudi koja postavlja i Plenkovića, i Karamarka, i Sanadera, i koji su nepromjenljivi. Ljudi iza sjene. A koji su to ljudi? Ne bi se htio. Bile bi špekulacije kad bi rekli. A što mislite o Miroslavu Škoru kao novoj političkoj opciji na sljedećim parlamentarnim izborima? Ništa. Ja mislim da je on sa ovim izborima u drugom dijelu kampanje jako loše odigrao priču. On ima jedan uzlet i mislim da na idućem parlamentarnom... Gdje se dogodio pad? Pa mislim da se pad dogodio odmah nakon početnog oduševljenja. I mislim da je poprilično promašen cijeli koncept ići na predsjedničke izbore i tražiti, biti nezadovoljan funkcijom na koju se javljaš i tražiti veće ovlasti. Tražiti promjenu ustava, de facto prelazak na polupredsjednički sustav. Kandidirao se za jedan zatvoreni paket ovlaštenja i odmah kažeš ja nisam zadovoljan s tim što mi je cilj. To je malo čudna situacija i mislim da je on jedna od zvijezde patica naše politike kao što su bili recimo Živi zid pa i Most. Da, kao svoje vremena laburisti i tako. To mi imamo u politici tu cijelu plejadu političkih pojava od jednog do dva izborna ciklusa. Jel vi isto dijelite mišljenje kao gospodin Hadžimirović po pitanju Miroslava Škore ili... Pa ovo je moguće možda u nekom daljem periodu, ali sigurno da može predstavljati važnu snagu na sljedećim parlamentarnim izborima koji su blizu, jer ne treba zanemariti činjenicu da je se ipak radi o skoro pola miliona glasova koji bi da se na onaj način pretočili na saborske zastupnike, čak možda je bilo oko 25 saborskih zastupnika, što sigurno je brojka bez koje niti lijeva niti desna opcija ne bi mogla sastaviti vladu. Sad je pitanje, puno je tu različitih interesa s obzirom na stranke koje to podupiru, da li će to moći tako biti homogeno narednih 9 mjeseci ako će se raditi o redovnim izborima. To je sad na pitanje na njima, jer ipak je puno teže držati to pod kontrolom nego što je to možda HDZ-u i LDP-u koji su tu pod bilo koju cijenu. Vratimo, ja smatram da upravo u tom dijelu smatram da on jednostavno nema snage da dobaci do parlamentarnih. Mislite da nema izbora. Snage? Da, mislim da je taj period i ti možeš politički djelovati, a nemaš ništa. Nemaš vlast, nemaš ni jednu polugu vlasti koja ti može pomagati u razvijanju svoje stranke, pokreta, kako god je nazvao. I mislim da će on tu ispuhati. Vratimo se na ove nevažeće listiće. Bilo ih je rekordno doista puno veća brojka nego prije 5 godina i puno više u
nego što je bilo u prvom krugu ovih predsjedničkih izbora, skoro pa više od 88.000 nevažećih listića. Zašto? Ali pazite, opet nisu većinom građani poslušali Miroslava Škoru, s obzirom da kad sam gledao prije 5 godina u drugom krugu je bilo oko 60.000, ovaj put je bilo 88, znači to je 28.000 više. Znači nije to neka brojka da je prije 5 godina bilo, ne znam, 5.000, nego je bilo isto 60, gdje niko nije pozivao amo nam napraviti nevažeće listiće. Tako da je to, i uvjeren sam da sigurno nije ono što je i Škoro govorio, napišite pod rednim brojem 3 hrvatski narod, već da se tu pisalo sve i svašta. Tako da je da je brojka nešto veća, ali ne značajnije u odnosu na prije 5 godina, tako da je to nešto sigurno što nije odlučilo ove izbore. Prije 5 godina su to ljudi koji su jednostavno nezadovoljni ponuđenim opcijama. Sad ih je ipak dosta više. Oko 10.000 više. Koliko? 20? 28. Da. Ja bih barem tih 28 ipak pribrojio njemu. Normalno da većina ljudi ipak ili onda nije izašla na izbor ili su se izabrali nekoga od ovih. Međutim, na sreću to nije broj koji je bitno uticao na konačni ishod, jel, je za dobiti predsjedničke izbore je dovoljno da imati 50% plus 1, jel, dakle, jedan listić više. Potez koji pokazuje neozbiljnost tog pečarskog pristupa politici. Jel? Prije nego što uzmemo kratki predah, idemo malo prokomentirati ove govore što smo kronološki pustili u uvodnom dijelu emisije. Suze Bernardića. Dobro, mogu reći da su ga sigurno ponijele emocije, da imao taj dan koliko sam vidio i rođendan i da mu je bilo drago kad mu je članstvo javno čestitalo. Nisam da bile lažne suze, baš je motivac. Pa, sad to ja sad ne mogu znati, ali je isto tako lijepo vidjeti da su lideri stranaka, to jest predsjednički kandidati, reagirali na jedan dobar način gdje su... Stožer... Je li po vama bio potreban onaj govor od Bernardića? To je sad njegov izbor, da li je bio potreban ili ne, ali ono što želim reći je da je jedan i drugi stožer, znači ljudi koji na neki način tamo bi trebali biti predsjednici vrlo vjerojatno županijskih, gradskih i općinskih organizacija koji su jako loše reagirali pri spomen imena Kolinde Grabar-Kitarović, odnosno Zorane Milanovića iz jednog drugog klana gdje su krenuli s negodovanjem i s nekim zviždanjem i gdje su upravo ti kandidati rekli stop, na taj način ne smijemo ići, sigurno čestitam jer politika jest utakmica, ali na kraju te utakmice treba čestitati. Rekao bi Andrej Plenković, nema džentlmenstva u politici. Pa mislim, znate što je ovdje vrlo jasno, ne mogu građani biti dobri kad se pobjeđiva, a biti loši kad se gube. Znači, građani su uvijek isti, a na svakom onome koji izgubi je da se zapita zbog čega je izgubio i još jednom ponavljam, vrlo civilizirani govori i Zorana Milanovića i Kolinde Grabar Starović na kraju i to je ono nešto sigurno što može unaprijeti demokraciju u narednom periodu. Što vi kažete na govore Zorana Milanovića kratko i Kolinde Grabar-Kitarović prije kratkog predaha? Mislim da su jedan i drugi primjereni u tom trenutku. Je li ovo bio najbolji govor Kolinde Grabar-Kitarović do sada? Pa ne, mislim, sudio to reći. Mislim da je bio primjeren, sigurno nije bio najgori, ali... Mislim da su oba u biti štitili instituciju predsjednika, što i je posao predsjednika. I tim potezom da se ne zviždi ni predsjedniku na odlasku, ni izabranom predsjedniku, oni su štitili instituciju predsjednika, što znači da su ipak svjesni koji su dužnost obnašali. To nije tako nebitna dužnost kao što se govorilo u pojedinim trenucima u kampanji. Malo ćemo predahnuti. Cijenjeni gledatelji, ostanite i dalje u Sočku gledišta. Slijedi kratki predah. Odmah nakon predaha puštamo izjave dubrovačkih SDP-ovaca i dubrovačkih HDZ-ovaca u izbornoj noći. Dakako, SDP će i dalje rasti. Mi ćemo i dalje raditi na načelima zakonitosti i ravnomjernosti. Mi želimo da Dubrovnik bude grad jednakih, u kojem su svi jednaki. I najavljujemo normalno ako daljni rast i pobjedu na sljedećim parlamentarnim, a onda i lokalnim izborima. Međutim, ono što nas veseli je činjenica
da je Hrvatska demokratska zajednica ponovno pobijedila u gradu Dubrovniku, odnosno naša predsjednička kandidatkinja gospođa Kolinda Grabar-Kitarović je pobijedila u gradu Dubrovniku. Posebno nas to veseli kad uzmemo u obzir sva ona prijašnja vremena. Dakle, posljednji predsjednički kandidat koji je pobijedio u gradu Dubrovniku je bio dr. Franjo Tuđman. Dakle, uistinu se radi o radu koji je pokazala ova gradska organizacija i rezultatima koji sigurno naši sugrađani prepoznaju. Je li ovo kraj Andreja Plenkovića? Ne, mislim da je ovo kraj Andreja Plenkovića. Evo, vi ste vrlo pozitivni rezultati i zadovoljni rezultatima u našoj županiji, međutim, jeste li ipak malo razočarani na cjelokupnoj nacionalnoj razini? Samo nabrajate gdje ste pobijedili, kako je sve super, a zapravo ste izgubili. Pa ja govorim o razini grada Dubrovnika. Dakle, ako ćemo mi govoriti o gradu Dubrovniku, ja sam predsjednik gradske organizacije Hrvatske demokratske zajednice grada Dubrovnika, ne mogu ja komentirati tuđe rezultate. Mi smo pobijedili u gradu, ja znam da se to možda vama previše ne sviđa, ali tako je. Tako će biti i u budućnosti. Ali birao se predsjednica Republike Hrvatske, nije se birala predsjednica Dubrovačko-neretvanske županije ni grada Dubrovnika. Možete li nam dati komentar generalno? Kako gledate na sve to skupa? Pa dakle, hrvatski narod je odlučio. Prije 5 godina je odlučio za Kolindu Grabar-Kitarović, nije odlučio se tada za Iva Josipovića. Danas je odlučio za Zorana Milanovića, nije za Kolindu Grabar-Kitarović. To je volja hrvatskog naroda i tu volju treba poštovati. Evo, čuli se i vidjeli cijenjeni gledatelji, slavilo se u Dubrovačkom SDP-u, ali slavilo se i u Dubrovačkom HDZ-u. Da čujemo komentare. Gospodine Raguž. Pa evo, mogu reći da je stoji jedna i druga teza. Gradonačelnik Franković je rekao da su svaki zadužen za svoje dvorište. Znači, na kraju krajeva oni su stvarno i pobijedili je za tanko, ali pobijedili su gradu Dubrovniku. I uz lošu kampanju dosadašnje predsjednice i uz sve neke stvari koje nisu ušli u korist, ipak su uspjeli izvući tu pobjedu. Ne treba zaboraviti da je prije 5 godina Ivo Josipović, mislim, imao više glasova u gradu Dubrovniku nego što je tu imala Kolinda tada u tom trenutku, a ona je postala predsjednica, tako da je sigurno ovo nije neuspjeh gradske organizacije HDZ-a, već suprotno. Dobro, ali nije netko govorio o neuspjehu? Pa dobro, neki način se kroz neka pitanja novinara to tako došlo do toga, kao ipak ste izgubili, ali... Pitanje kolege iz Dubrovnik TV Neta Igora Mlinarića. Pa ne znam ko je, ali kažem još jednom... Ali to je povrijedilo gradonačelnika, pa to njegovo pitanje. Pa dobro, zato što je, još jednom ponavljam, ne može on odgovarati što je bilo u Rijeci, Osijeku, Splitu ili negdje drugo gdje, ne znam, HDZ ostvario možda loši rezultat. On je predsjednik gradske organizacije HDZ-a Dubrovnik, on je rekao mi smo tu ostvarili dobar rezultat, prošli smo prvi kroz cilj i to je to. A sad ne bi nija volio da mene neko pita što je, ne znam, na nekom isto biste mjestu reagirali kao i gradonačelnik. Pa vrlo vjerovatno. I onda bi za vas ova dubrovački HDZ svita se smijala. Dotvoravala bi se. Ne govorim ja sad ovdje ni o smijanju, ne smijanju. Ja govorim samo ovdje o onome što su činjenice. Činjenice su da su rezultati takvi kakvi jesu, da je Kolinda Grabar-Kitarović imala to i nešto glasova više u gradu Dubrovniku nego što je to imao. Ali isto im je bio hladan tuš. Podrobi im je vjerojatno hladan tuž zbog ukupnog rezultata sigurno, pa onda na neki način i ova njihova pobjeda je Pirova pobjeda jer niste doveli svog kandidata na tron, ali nije bio poraz u gradu Dubrovniku i to je ono što je se ovdje govorilo. Gospodine Hadžomerović, vaš komentar, evo, izjava Jadrana Barača, izjava Mata Frankovića. No, izjava Jadrana Barača očekivana s obzirom na pobjedu na nacionalnoj razini. Izjava Mata Frankovića je to koliko su se oni veselili, koliko su se smijali kad su bili izglašene kamere, kad su bile upaljene kamere, možemo samo kalkulirati, jel? Inače je politika HDZ-a u stožerima i u izborima da uvijek djeluju jako optimistično. To je njihov način treninga, jel? Nikad ne pokazuju negativne emocije, što je možda dobro za njihovo prezentiranje u medijskom prostoru. Međutim,
Novi predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović, tu svaka rasprava prestaje. Tih 100 glasova više što su oni uspjeli postići u gradu Dubrovniku u odnosu na Zorana Milanovića svakako nije utjecalo na apsolutno ništa. Prema tome... Je li moglo bolje što se tiče razlike u glasovima u gradu Dubrovniku između Kolinde Grabar-Kitarović i Zorana Milanovića? Pazite, to je jedna stambena zgrada u Lapadu. Mogla je bolje i jedna i druga strana. Mogla se možda i SDP malo više potruditi, pa i moja stranka. A možda je mogao bolje i HDZ. Onda ja se vaša stranka svega... nije dovoljno trudila. Pa, uvijek se može bolje. Da mobilizirate. Naravno, uvijek se može bolje. Ali... na kraju ipak činjenica da je Zoran Milanović novi hrvatski predsjednik. A kakav će on biti, što mislite? Hoće li biti dobar predsjednik? Pa, s obzirom na svoje njegovo iskustvo, s obzirom na ovaj inauguracijski govor, mislim da će, kao prvo, svakako će se snalaziti u Ustavu Republike Hrvatske bolje nego što je to radila Kolinda Grabar-Kitarović. Mislim da mu se svakako neće događati oni gafovi na razini kiča koje je ona radila. I zašto mislite da je to kič? Pa neki njezini postupci su bili čisti kič. Pjevanje sa vojnom zborom u Kninu. A zašto vam je to bilo kič? Zato je predsjednik uloga, to da uradi neki ministar ili čak i premijer još bi bilo prihvatljivo. Ali... mislim da ljudi ne svjećaju koja je uloga predsjednika. Predsjednik je osoba koja prezentira državu svim odjevanjem, govorom, ponašanjem. Treba biti posebno dostojanstven. Znate, u monarhijama to je pozicija kralja. Ustavnim monarhijama. Možete li zamisliti Elizabetu II. Kako pjeva sa tamo nekakvim vojnim zborom? Ja ne mogu. Evo, može li gospodin Raguž zamisliti kraljicu Elizabetu kako pjeva? Je li vama kičovo pjevanje Kolinde Grabar-Kitarović? Mislim, ja mogu reći da sam na neki način gdje imala i dobrih i loših trenutaka, gdje sam bio ipak i mjesec dana u Rusiji gdje smo ostvarili jedan vrhunski uspjeh na svjetskom nogometnom prvenstvu i bilo mi je drago vidjeti predsjednicu i u dresu hrvatske reprezentacije kako dušno navija bodri, dok je njezin, ne znam, prethodnik Ivo Josipović nikad nije uopće došao, niti je čestito toj reprezentaciji koja je ostvarivala super rezultate. Možemo iz tog gledišta to gledati kao nešto pozitivno gdje je bila prepoznatljiva u svijetu, nekad je dobro privući efekt i ovako i onako, nego da imate predsjednika koji je neprepoznatljiv, sad je podvlači se crta, došao je novi predsjednik koji sigurno ima životopis da je, ja mislim, jedini do sada koji je bio i premijer, koji je sada i predsjednik. Nadam se da će što više zauzdati svoju narav koja zna biti nekad eksplozivna, ali uljeva nadu onaj njegov i pobjednički govor. I, mislite da je smanjio malo tu agresiju u svom nastupu što je često znao imati dok je bio premijer? Pa sigurno, iako se i na nekim trenucima i u sučeljavanjima u kampanji opet vratio tome, gdje smo mislili da je to izgubio, pa je opet kasnije bio bolji, ali on je sad predsjednik svih građana Republike Hrvatske i bez obzira dolazi s lijeva, s desna, on je svačiji predsjednik i želimo da nas na najbolji mogući način predstavlja i evo, ostaje za vrijeme vidjeti da li će to biti tako. Vratimo se sad malo na lokalnu razinu. Evo, gospodin Hadžiomerović je rekao kako nije zadovoljan, mogli su to i bolje, njegova stranka, Glas. Nisam rekao da nisam zadovoljan, samo da se uvijek može bolje, da se možda moglo i bolje, da. Da niste onda dobro mobilizirali. A vi donosite apsolutni zaključak iz moje relativne rečenice što vam nije baš pravilan način za rezoniranje. Sam rekao da se uvijek može bolje, da se možda moglo anulirati i ovih stotinja. A jeste li se vi aktivirali iz Glasa za SDP i koliko ste se aktivirali? Koliko smo u tom trenutku mogli, smo se aktivirali, da. Kako ste se aktivirali, na koji način? Pa sudjelovali smo u prikupljanju potpisa, davali smo određene izjave, provodili smo nekakvu Facebook kampanju koliko smo mogli i tako dalje. A vi kao Dustra, obzirom kako ste bliski ovdje HDZ-u na lokalnoj razini? Mi smo bliski, to jest imamo, zajedno smo u koaliciji na lokalnoj razini, ali
to ništa ne znači što se tiče bilo kojih drugih izbora, s obzirom da je članstvo društva takvo da je 90% mladih, većinom obrazovanih ljudi, koji nisu na daljinski upravljač na način da ih možete zvati i reći slušajte, vi danas trebate glasati za ovoga ili za onoga. Većina članstva je vjerojatno izašla na izbore, ali naš jedan mudri član je napisao jednu super objavu na prije izborne šutnje. Ona je glasila ovako. Imam prijatelje koji će zaokružiti broj 1, imam prijatelje koji će zaokružiti broj 2, imam prijatelje koji će izaći na izbore i prekrižiti listić, a imam i one koji uopće neće izaći na izbore, svi oni će i dalje biti moji prijatelji dan nakon izbora. To je ono što je apsolutno jasan i pozitivan stav. Znači, nevjerojatno je vidjeti ljude sa, na neki način, od one najniže razine koji prestaju biti prijatelji, koji se posvađaju na tako da više sutra dan neće pričati samo zato što neko glasao za neku drugu opciju, dok oni koji se natjecali i do sadašnja predsjednik na kraju dođu s nekim pomirljivim tonom. Tako da, kažem još jednom, članovi Dustre se, kada je Dustra u pitanju, angažiraju 100%, a u svim drugim situacijama ja jednostavno nemam tu snagu niste i moć. Niste im dali nikakve naputke kome će dati svoj glas? Još jednom ponavljam, članstvo Dustre i mladi ljudi dolaze u Dustru upravo zato što nema naputaka i zato što ja ljude koji su vrijedno studirali i koji danas vrijedno rade ne mogu zvati reći u podne slušaj, nisi još izašao ili izašla na izbore u podne i 15. tamo očekujem. Jer vjerojatno bi isti čas donijeli ispisnicu i rekli ja u ovome timu ne želim biti, a u nas upravo suprotno, gdje mladi ljudi dana u dan dolaze upravo zato što nemaju nekog šefa koji će im govoriti treba ovako i ne to. Ja sam doslovce tamo prvi među jednakima. Što mislite, evo Jadran Barać je u svom govoru, a i danas su održali konferenciju za medije SDP, istaknuo kako očekuju pobjedu i na parlamentarnim izborima, a i na lokalnim 2021. Gospodine Hadžiomerović, prvo ćemo od vas. Je li to realno, je li to moguće? Ovako, da, to je realno, da li će se dogoditi, to ćemo vidjeti. Vidimo da je biračko tijelo u cijeloj državi postalo puno izbjeljivije i da nijednu grešku ne oprašta. Tako da ja nisam prognoze, moj stav je vrlo jasan, ja sam liberal, mi smo manje ili više tu pred nekom eventualnom koalicijom sa SDP-om i na parlamentarnim i na lokalnim izborima. Ni to još nije 100% sigurno, ali je vrlo vjerojatno. Ali da, to, ja mislim da se to može postići. I na parlamentarnim i na lokalnim? Da. Mislite li vi, gospodine Raguž, da će SDP dobiti parlamentarne i lokalne? Nisam rekao da će SDP, nego da će koalicija, da. Pa ja za parlamentarne teško mogu govoriti, ali za lokalne mislim da je gospodin Barać i bez Red Bulla poletio što se tiče noše novim rezultatima, jer ovo sigurno nisu rezultati koje on ostvario, nego je ostvario Zoran Milanović i svak ima pravo birati i biti biran. Izbori su za malo manje od godinu i pol dana. Nek se čovjek testira pa ćemo vidjeti kako će proći. Ono što ja osobno ne davam neke velike šanse da on može postati novi gradonačelnik. Mislite da ne može postati Jadran Barać novi gradonačelnik? A zašto to mislite? Pa zato što na neki način svojim sadašnjim stavom u samom gradskom vijeću, gdje je imao jednu izuzetnu priliku na neki način dovesti gradsku organizaciju LDP-a na jedne veće razine, to nije napravio i ne smatram da može ugroziti neke od protukandidata s kojima će se naći. A što vam se ne sviđa, evo, na vas ćemo samo da pitam još ovo, što vam se ne sviđa što se tiče istupa Jadrana Barača? Mogu reći da nije dosta puta jasan, da nekad isto tako poput svog dosadašnjeg mentora znao, ovdje mislim na predsjednika Novog Milanovića, znao imati neke dobacivanja s klupe, ishitrene izjave, pa mogu reći isto tako polu vrijeđanja, što jednostavno nije dobro i ne smatram da može biti ozbiljan kandidat na narednim izborima.
Recite, vi ste nešto htjeli. Da, to sad mislim da iz Željka sada govori koalicijski partner HDZ-a na lokalnoj razini, tako da ne bi se složio s tom ocjenom. A što se tiče usporedbe Barača sa Milanovićem i njihovim ponašanjem, vidimo kako to za Milanovića završilo, tako da nije ti to baš pametna usporedba. Evo, nije baš pametna usporedba, kaže vaš Milanović je Barač uopće. Milanović je Barač uopće uspoređivati je ko jednostavno nebo i zemlja. I govorim samo u tom načinu, ali u svemu drugome je Milanović ipak level puno veći. Evo, gospodin Hadžimirović misli da će gospodin Barač dobro uspjeti na lokalnim izborima. A dobro, pa nisam ja to rekao. Sam rekao da trenutno iz Željka govori tako je. I koalicijski partner ne vjeruje da gospodin Barač može dobro proći. Pa kako onda ja koji sam za to protiv strane mislim. Nisam rekao ni da ne vjerujem. Stalno idite korak dalje u zaključcima koje ja uopće nisam iznio. Ali evo, dajte mi vaš konačan zaključak. Moj konačan zaključak je da će Glas svakako podržati ne HDZ-ovskog kandidata za gradonačelnika, da je u budućoj koaliciji koja je više ili manje izvjesna jasan svoje pozicije, da smo svjesni da mi vrlo vjerojatno nećemo dati kandidata za gradonačelnika, da ćemo podržati svakog kandidata koji dolazi iz redova SDP-a. Zašto se ne usudite dati kandidata za gradonačelnika? Ne, zato mislimo da bi bilo nemate dovoljno povjerenja prema većem koalicijskom partneru koji ima veće članstvo i dužu povijest djelovanja na ovom području da ističemo svog kandidata. Jeste li vi govorili ovo, je li kroz vas govorila HDZ? Kod me nikad ne govori ni HDZ, ni bilo koja druga stranka. Mi smo zasebni, mi smo dubrovačka stranka, kao takvi smo se do sada i pokazali. Vidite sami da su naše i rasprave na samom gradskom vijeću vrlo otvorene, koje se nekad mogu i našem partneru svidjeti, tako da mi niti sa HDZ-om, niti oni s nama imamo način da moramo govoriti nešto što se svakome svidjeti. Tako da je tako vam i doma i u obitelji, ima nešto što vam se više sviđa, nešto što vam se manje sviđa, ali to ne znači da se zbog toga partneri svađaju, rasprave, svaki ima pravo na svoje mišljenje i mogu reći da je ove 2,5 godine zaista imamo jednu jako dobru suradnju koju se nadam da će se do kraja nastaviti. Evo, gradonačelnik Franković je nazvao, ako se ne varam, Barača priljepkom Vlahušiću. Da, to je baš onaj govor koji bi trebali izbjegavati. Malo prije smo govorili o korektnosti u političkom govoru i o korektna dva predsjednice na odlasku i predsjednika koji je izabran, i to je baš govor koji bi trebalo izbjegavati. Te ulične kalkulacije, tome hoće li Vlahušić uopće se ponovo kandidirati? Evo, rekao je da hoće. Ko? Vlahušić, nekoliko puta. Ko će ga podržati? U kojoj kombinaciji? Rekli ste da nećete podržati ove HDZ. HDZ svakako nećemo podržati. Nećete? Hoćete li Vlahušića? Na tome još nismo raspravljali. Što mislite, hoće li Glas podržati Vlahušića? Pa ne znam, evo vidim da su najviše skloni SDP-u s kojim su i na državnoj razini i na neki način smatram tom nekakvom normalnom koalicijom, i ono što je dobro što Dino kaže, ipak treba znati gdje im je mjesto, da su ipak oni manji partneri. Bilo bi nelogično da oni sad istupaju sa nekim svojim kandidatom i ovo smatram s njihove strane sasvim logično i njihovog kuta gledanja. Vi ste 2013. Se htjeli kandidirati ili ste se čak bili kandidirali za gradonačelnika ispred HSS-a, pa ste odustali jer ste bili zamjenik tadašnjem Andru Vlahušiću. 2017. ste samostalno izašli. Što možemo očekivati na sljedećim lokalnim izborima 2021. Hoćete li se kandidirati za gradonačelnika? Ono što je najbitnije da će Dustra biti jako zastupljena i u narednom sazivu gradskog vijeća, da ćemo imati više vijećnika nego što ih imamo danas.
jer iz dana u dan jačamo, jer sve neke naše stvari koje nosimo u programu, koje smo nosili na zadnjim izborima, se i realiziraju. I to je ono što vam sad u ovom trenutku mogu reći. A na koji način ćemo izaći na te izbore, to ćemo još je godinu i pol dana do njih i još je vrlo rano govoriti. Znači ne možete mi dati konkretan odgovor hoćete li se kandidirati za gradonačelnika 2021. na lokalnim izborima, da ili ne? Naravno da vam ne mogu dati, mislim, pa godinu i pol dana ima do izbora. Jel vas strah dati odgovor zbog HDZ-a? Mene strah zbog ikoga. Mislim, ja imam i svoje članstvo koje sam malo preko, na koje sam odgovorno. Možda, i ako sutra bude išla samostalno, možda drugi neko bude kandidat. Možda reću... A tko bi to mogao biti? Ima puno ljudi koji su se isprofilirali u ovom periodu i kogod da bude ispred Ustre, sigurno bi bio kvalitetan kandidat kojega bi ja apsolutno podržali. Ovo sad sve priče što je bilo kad bi bilo, ne znam da na bilo kojim izborima... Pa mi razmišljamo, mi radimo, ali govoriti godinu i po dana prije da li ćemo ići u samostalno, da li ćemo ići s nekim, je neozbiljno i ne znam. Zašto mislite da je? Pa zato što je jako rijetko neko istupa toliko prije i govori na koji način će ići na izbore. Jesu li onda neozbiljni Jadran Barać i Andro Vlahušić? Nisu, mislim, pa Jadran Barać je ipak novi političar za kojega još određeni broj ljudi treba čuti njegova razmišljanja, neke njegove ideje i s njegove strane mi je to jasno, a jasno mi je zato što samom svojom objavom ove neke glasine da bi se neko drugi mogao kandidirati, ipak na neki način ide potisnuti, jer što on prije objavi kandidaturu, onda je to manja šansa da će mu se neko drugi ispred SDP-a pojaviti ako središnjica ima neke druge želje. A je li onda Andro Vlahušić neozbiljan? Pa ja kažem, ko se god prijavi, nije neozbiljan. On je sad bio izvan političke scene ove 2-3 godine i sigurno mu opet treba neko vrijeme da se... Ne, nego ste rekli kako je neozbiljno toliko unaprijed najavljivati. Pa je za nekoga koji je na dnevnoj bazi u političkom prostoru, kojega ljudi vide njegov rad, prepoznaju njegov rad. Onda je vrlo neozbiljno u ovom trenutku govoriti što ili kako. Još jednom ponavljam, s obzirom da imamo veliki broj kvalitetnih ljudi u stranci koji bi sigurno svaki bio odličan kandidat za bilo koju poziciju. Još ću malo predahnuti, onda ću dati vama riječ. Cijenjeni gledatelji, ostanite svakako i dalje uz nas. Brzo smo natrag. Brzo smo se vratili natrag, pratite Točku gledišta. Ukoliko ste se tek sad uključili, moji gosti Željko Raguž i Dino Hadžiomerović. Gospodine Raguž, evo još ću samo vas pitati prije nego što pređem na gospodina Hadžiomerovića. Postoji li možda, znam da ste rekli da je neozbiljno toliko unaprijed govoriti, ali postoji li mogućnost da koalirate s nekim drugima da nije HDZ? U trenutku vrlo teško, znači moje stajalište da je uvijek... Jer bili ste Vlahušićem, sad ste Frankovićem. Pa nisam bio nikad ni Vlahušićem, ni Frankovićem, ničim. Mi smo uvijek bili sami i ono što meni je bilo najljepše i najdraži pokazatelj je zadnje izbore gdje smo mi išli sami, gdje su uvijek govorili, ok, ako pođete sami vidjet ćemo koliko vrijedite. Mi smo rekli, nema problema. Idemo na tržište, poćemo sami, gdje smo pokazali da smo druga stranka u gradu, osvojili 3 vijećnika vrlo pošteno, gdje nismo se sakrivali za nikoga druga i to je ono što mi možemo napraviti na narednim izborima, a još jednom ponavljam na koji način ćemo ići, to ćemo vidjeti, ali ako budemo išli sami, sigurno nećemo imati manje nego više vijećnika. Može li glas gospodina Hadžiomerović dostići Dustru? I kako? Po ovoj popularnosti? Po broju... Da se nadovezim na ono prvo pitanje kad ste pitali kolegu da li će se kandidirati za gradonačelnika. Na političkoj sceni ipak imamo dva mastodonta, dakle SDP i HDZ. Kod njih se uvijek zna da će imati kandidata i za gradonačelnika, isto kao i za predsjednika Republike. Mi smo znali da će Kolinda Grabar-Kitarović ići po drugi mandat, znali smo da će SDP sigurno nekoga izbaciti, znali smo dosta prije da će to biti Zoran Milanović, to je sve bilo jasno, mada je ona kalkulirala sa formalnom objavom kandidature, ali to je bilo tako. Međutim, nama se u 6 mjeseci dogodio Škoro, koji ipak u prvom krugu postigao nekakav uspjeh. Isto tako, ne možete od manjih stranaka, osim HDZ-a,
i SDP-a, tražiti da godinu i pol dana ranije objave kandidaturu gradonačelnika. Pa nije baš toliko mala stranka, ipak su oni jedna od jačih stranaka u gradu. Mislite da je SDP puno jači od Ustre na lokalnoj razini? Govorimo ipak o nacionalnoj razini, govorimo o organizaciji, govorimo o trajanju i govorimo o sigurnosti. Ja? SDP može spasti na jednog člana gradskog vijeća, ali nikad neće nestati. Preživjet će sve moguće smjene na vrhu. Ali ovo preživljava svoje. I Dustra, na lokalnoj razini. Da li bi preživjela recimo smjenu Željka Raguža? Ne bi nikako. Razumijete? On tako bili preživjela vašu smjenu Dustra? Pa i ja bi, volio bi da preživi, a sad kako bi to bilo, ali sigurno da... Potpuno su neusporedive su pozicije. Zato sada govoriti da li će Glas, koji je u biti najmlađa stranka na ovom području, za godinu i pol dana ostvariti nekakav uspjeh i kakav, to je vrlo teško predvidjeti. Prvo, da li će ići u koaliciji ili neće, da li će jačati ili će se... To je stvarno... Ja nemam kristalnu kuglu. Ja samo mogu reći da ćemo se mi potruditi da postignemo što bolji uspjeh na lokalnim izborima. Ali dobro, evo, što ste radili u zadnjih godinu dana? U zadnjih godinu dana... Kako su vam bile aktivnosti? Nismo vas baš vidjeli u medijskom prostoru. Tek smo se osnovali. Prvi godinu dana radite unutar stranačku nekakvu strukturu koja ni ne treba biti dostupna javnosti. Ja? A koliko vas je u Glasu? Imamo formalno upisanih oko 1000 članova, tako nešto. Je li vam raste brojka? To bi trebalo pitati tajnicu. Ja ne vodim... Ovdje u gradu govorim? Da, to bi trebalo pitati tajnicu. A dobro, ali vi ste ipak čelnik Glasa. Ne vodim točne podatke o tome. A kako gospodin Raguž onda zna koliko? Mislim, ovo sad je li ovo gospodin kolega Hadžemirović mislio na županijski nivo ili na državni nivo, jer 1000 glasova to mi je, 1000 članova to je jednostavno, mislim da nije realno. Koliko vi članova sad trenutno imate? Imamo 470 članova i smatramo se debelo drugom strankom u gradu što se tiče članstva, tako da je... Znači, onda ste jači od SDP-a u gradu. Ako neko ima 1000 članova, to znači da uopće ne treba razmišljati nikim ići u koaliciju, jer onda samo nek svaki član dovede dvoje ljudi, to imate 3000 glasova, 5 vijećnika u svakom trenutku. Sad, da li je to realno da to ima Glas u gradu? Ja sam, naravno, da sam sumnjičao po tom pitanju, jer SDP ima po zadnjim nekim koji su oni govorili oko 200 članova. Tako da ovo je sad moguće da se radi ili o županijskom ili državnom nivou, ali evo, Dustra je na 470 članova i smatram to jednim respektabilnim brojem na području grada koji broji 40.000 ljudi. Onda... Nemam podatak za grad. Mislim da u gradu imamo puno manje. Možda sam krivo shvatio vaše pitanje. Da, zanimalo me koliko vas je u gradu. Nemam taj podatak. Ali radite da. Radite na aktivnosti. Možemo li očekivati u skoro vrijeme možda neko istupanje Glasa? Jer evo, ne možemo vas ni čuti ni vidjeti. Kratko samo. Kažem, mi smo vrlo mlada stranka, još uvijek nismo... Radit ćete još na... Da. Jeste li vi onda jači još samo pred kraja, jači od SDP-a u gradu ili niste? Dustra. Pa, pazite, ako ćemo stavljati neko mjerilo, zadnje mjerilo su prošli lokalni izbori gdje smo svi išli pojedinačno i gdje smo ostvarili drugi rezultat onda u gradu. Onda ste jači. Znači, iza HDZ-a je najjača stranka u gradu. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i gostovanju u Točki gledišta. Hvala vam. Cijenjeni gledatelji, hvala i vama što ste bili uz program Dubrovačke televizije. Do sljedećeg utorka, srdačan pozdrav.